Lijep pozdrav poštovani pratitelji Info Vodica i dobrodošli u emisiju Kolure Obisera. Danas ćemo malo govoriti o poeziji jer je poezija umjetnost koja se zasniva na izražajnim mogućnostima jezika. Nešto više će nam o tome reći poznati šibenski pjesnik Siniša Kostelac. Gospodine Siniša, dobar dan i dobro mi došli u emisiju. Dobar dan vama, dobar dan vašim gledateljima. Kad ste počeli pisati poeziju i što uopće za vas poezija znači? To je bilo doista davno. Prvi zapis je sačuvan, a to je baš bilo povodom 8. marta kad sam napisao pjesmu Majci. Ne znam je nažalost na pamet, ali majka čuva taj zapis. Znači, negdje 1977. godine je sve krenulo. A poezija? Jednostavno, izričaj srca, duše, izričaj kako u nekom trenutku ja kao čovjek doživljavam podražaj okoline. I onda to pretočim u pisanu riječ i tako nastaje pjesma, poema, stih ili što god. Je li teško napisati jednu pjesmu i koliko vam uopće vremena treba da napišete neku pjesmu o bilo kojoj osobi ovdje iz našeg grada? Pa i nije teško, a uz to je i grozno teško jer osobu znam ili vidim njenu sliku, promatram, uđem u lik i pjesma se desi. Dakle, nije sad ću ja pisati evo našim sugrađanima u Ivi, nego jednostavno pjesma se desi, nije namištena. Ona se dešava. Da. A odakle vam motivacija, inspiracija za sveukupno pisanje pjesama? Moj moto životni je dobrim se vrati dobro. Nakon jedne životne epizode gdje sam se borio 8 mjeseci za život svog sina koja je nažalost završila kako završila, ja sam se odlučio otvoriti javnost i na taj način vratiti to dobro koju su građani Republike Hrvatske, građani grada Šibenika, kroz svoj porez podarili dobro mome djetetu. Na taj način, kroz poeziju, ja nastavim to dobro vratiti. Konačni cilj je tiskati knjige, natražiti sponzore i potrebitima, da li u gradu Šibeniku ili negdje drugdje, vratiti to dobro. Koliko ste sve ukupno pjesama napisali i kome su one sve posvećene? Pročitano, iskazano, to je više od 10.000 pjesama, 6 ili 7 sonetnih vijenaca, doista ne znam točan broj. Nisam usko vezan za jednu tematiku kao što je ljubav. Naravno, ishodište je uvijek ljubavna poezija. Dakle, pišem poeziju o Šibeniku, pišem o domovini, pišem o otoku Krapnju, odakle mi je majka, a sad zadnje, naravno pišem vjersku poeziju, a zadnje što je bilo veliko, povodom 955 godina grada Šibenika, htio sam napraviti nešto za svoje sugrađane, tako da sam uz pomoć Željka Krnčevića i gospodina Zlatka Ibrahimovića, oni su davali slike, ja sam pisao pjesme, napravili smo kadenu o šibenskih ljudi, u koju smo uvezali 955 osoba povodom 955 godina grada Šibenika. I to djelo je još uvijek u digitalnom obliku, tako je. I sad se ja bavim uređenjem pjesama, Željko i Zlatko se bave uređenjem fotografija, kako bi jedan dan napravili jednu poetsku slikovnu monografiju i naravno ljudi koji budu htjeli imati da imaju u papirnatom obliku, da ostane nešto trajno. Da ostane nešto trajno. Koliko sam ja primijetila, vama su ljudi inspiracija. Ono što oni znače za vas je nešto pozitivno. I kako ljudi uopće reagiraju kad vide svoju pjesmu, odnosno kad vide pjesmu koju ste vi napisali o njima? Da. Ljudi su... Što je to zapravo grad? Grad nije ovaj kamen, grad nije katedrala, grad nije ono na čemu mi sjedimo, grad su ljudi. Sve to stvaraju ljudi, a reagiraju jako pozitivno. Sretnute po gradu, na pijaci, sretnute u dućanu. Ljudi su, ljudima fali to, ta jedna emocija. Ljudima je dosta materijalnoga i doista jako lijepo reagiraju. Eto, došli smo do te faze dok je nastajala ta
kadena šibenski ljudi, da su me ljudi dali SMS-om, inbox ili kako već kontaktirali, molim te, možeš li moju majku, moga oca, moju babu, moga dida. Naravno, većinu sam tih zahtjeva ispunio, međutim, nažalost, oko 200 nešto želja nije ispunjeno, tako da će kadena nastaviti živjeti u nekom drugom obliku, da li će se zvati rođendanska ili nekako drugo, to još ne znam, ali će živjeti dalje. Da, vjerujem. Vi po meni nekako, koliko bih ja rekla, radite jedno opće dobro čitavoj zajednici. Napisali ste čak i stihove za himnu izbora Najljepša mama Hrvatske. Kako je to sve počelo i kako ste došli uopće na inspiraciju da napišete jednu himnu? U kontaktu uz jednu kavu ili kako već, ja i gospođa Maja Gnjidić, eto tako, sina, šta misliš da napravimo tako nešto, zašto ne? I iskreno govoreći, u roku odmah, za jednu minutu nastali su ti stihovi, gospođa Maja Gnjidić i Maja Bogović su kontaktirali Hrva Hrčeka, glazbenika, i priča je završena na način da je snimljena pjesma, snimljen je spot koji se može vidjeti na YouTube kanalu. Pjesmu je inače otpjevao Bojan Jambrošić. I baš je jedna lijepa stvar koja prati manifestaciju izbora Najljepše mama Hrvatske koja se održava u Šibeniku. Koja bi bila osnovna misao svih vaših pjesama, odnosno poruka čitateljima? Pa poruka bi bila mir. Mir, dobro. Ljubav među ljudima, suživot, tolerancija, ne nasilje. Svjedoci smo svakog dana svega lošeg oko nas, a poezija je baš nešto što bi nas trebalo povezati, nešto što bi nas trebalo zbližiti na neki način. S kime sve surađujete? Vidjela sam, odnosno čula da surađujete sa gospodinom Zlatkom Ibrahimovićem i gospodinom Željkom Krnčevićem. Što se tiče same poezije, sve je počelo sa suradnjom sa gospođom Emilijom iz Zadra, koja je voditeljica udruge Riječ iznad svega. A nakon toga sam i nastavio suradnju sa društvom književnika Matice Hrvatske Šibenik. I sad u zadnje sa gospodinom Zdravkom Odorčićem, koji vodi Kulturu snova iz Zagreba. I tu sam preko te dvije udruge Riječ iznad svega, hoćemo sjesti. Riječ iznad svega i Kultura snova sam uvršten u neke njihove zbirke, tako da su moje pjesme do sada izašle u tri zbirke, sve skupa nekih 14-15 pjesama, dok se odlučim sam izdavati svoje zbirke, ono što je u konačnici cilj da svega ovoga. Za kadenu šibenskih ljudi napisali ste negdje oko 954 pjesme, je li tako? Tako je. Hoće li biti ta zbirka pjesama, ja bih tako nazvala, objavljena uskoro ili ne? Što imate u planu? Na njoj se radi posao jako velik. Čak smo promišljanja da li da uključimo još nekoga, jer doista je 954 pjesme je strašan posao. To treba sve urediti, lektorirati, izaći će zbirka. E sad, da li će to biti u 2022. godini ili 2023. vrijeme će pokazati, ali izaći. Slikovno poetska monografija povodom 955 godina grada Šibenika, u kojoj će biti 954 osobe. A ono 955. mjesto smo ostavili kao mjesto za sve one koje nisu uspjeli. Koji će biti onda naslov za sve one koji nisu uspjeli? Vi koji niste uspjeli, hvala vam. Eto, koji iz nekog razloga, nenamjernoga, teško je odrediti tko je za kadenu, ko nije, ali doista se nije biralo. Znači, imamo od akademika do ne znam koga. Gradonačelnika, vidjela sam, župana bivšega. Svi smo mi grad, svi smo mi zajednica i različiti profili ljudi su u kadeni, muško, žensko, liječnici, inženjeri, sa peškarije ljudi, znači svi mi. A kako znate uopće da će jedna pjesma biti prepoznata u narodu? Da će ljudi lako zapamtiti, da će im ući u uho, na primjer? Kako prepoznate to? He, kako? Dobro pitanje, ali je težak odgovor. Radi se o emociji. Uzmemo primjera, radi
imate pjesmu o majci. Ako je čovjek svađen, ne govori s majkom, onda pjesma o majci ga neće takniti. Ako je majka živa i čovjek je u dobrom... Može veliki makijato. Meni vi, isto. Ako je majka živa i čovjek je dobar s majkom, on će primijetiti tu pjesmu. Ako je majka otišla, a čovjek je u dobroj relaciji bio s majkom, onda će ga ta pjesma takniti. Tako vam je... To je jedna vodilja, emocija je vodilja, uvijek emocija vodilja. Tako je. Vi ste nama za danas pripremili nekoliko pjesama, koliko ja znam, možete li pročitati? Mogu, pročitat ću vam baš pjesmu Eto, koju su prepoznali, koja je gospođa Emilija iz Zadra prepoznala i koja me tamo negdje 2015. 16. pozvala u Sveti Donat na maraton pjesnički i to je prva pjesma moja koja je tiskana u jednoj monografiji. Pa koja je tema pjesme? Govori o meni. Mm-hmm. Ona kaže tko sam ja. A pjesma se zove Eto. Jednom, kad sve moje bude vaše, neka čita kome koje slovo paše. Nije me brige što život udara, nije dok srce pjesme stvara. Iskreno, ne očekujem nikakav lovor. Samo slavim stihovima duše govor. Dajem svijetu onakve kakve vidim boje, kazujem kako stvarnost vide oči moje. U pjesmi dajem od sebe iskreni dio. Sve ono što sam taj trenutak snio. Baš me brige da ne živim 50. ljeto. Želim samo pisati, pisati pjesme i eto. Bravo, Siniša. Hvala. Prekrasna je pjesma, ali malo prije ste mi usporedili naše ljude sa ovim ovdje kamenom, sa starim šibenskim, rekla bih, kamenom. Dajte malo objasnite o čemu se tu rade. Evo ovako, svaki kamen u ovome zidu, u ovoj kući, u onoj kući tamo je jednako važan da bi ta kuća stala, bez obzira na veličinu i oblik kamena, tako i svaki čovjek ovoga našega grada je važna karika kadene u povijesti ovoga grada i zato je široki spektar ljudi u toj kadeni o kojoj smo malo prije govorili i nastavit ću tim razmišljanjem da smo svi jednako važni bez obzira na obrazovanje, na društveni status, na ekonomski status, svi smo mi jednako važni, tako, bez obzira na sve. Tako je. Svi smo različiti, ali smo jednako važni. Tako je, upravo to. Eto, s time ćemo i završiti ovu emisiju Kolura Obisera. Gospodine Siniša, hvala vam puno na ovoj emisiji. Hvala vama na pozivu. Dragi pratitelji Info Vodica, bio je to naš poznati šibenski poeta, gospodin Siniša Kostelac. Ja vas lijepo pozdravljam i pratite nam i dalje portal Info Vodice.